Već dugi niz godina udruga cerebralne paralize Istarske županije aktivno prati Pulski filmski festival, te članovi realiziraju radove koji se uz njega nadovezuju. Tako je ove godine pred galerijom Amfiteatar u Puli otvorena izložba polaznika likovne radionice udruge cerebralne paralize Istarske županije i umjetnice Martine Vojnić Ivančević pod nazivom Kinoteka. Izložba se osvrće na umjetničke plakate koji su obilježili Pula Film Festival i dekorirali središte grada ljeti kroz nekoliko proteklih desetljeća. Izložba i koja je ovdje postavljena zaista je inspirativna, jer plod je suradnje udruge cerebralne paralize Istarske županije, umjetnice Martine Vojnić-Ivančević. Nekako je dobro vidjeti uvijek kroz nečije oči kako se očitava festival i njegova prošlost. Divno je, mi svi u Puli ovdje, ma ne samo u Puli, nego svi oko nas živimo s ovim festivalom već 60 i nešto godina, dobro je nešto manje, ali živimo već desetljećima i nekako je se on utkao u sve nas. Svi prolazimo pored tih plakata koji su i vizualni identitet festivala, svi gledamo kako napreduje, kako je sve nekako sofisticiranije i bolje, onda je divno sjetiti se nekakvih drugih tendencije, nekakvih drugih načina komunikacije koji su bili nekad. 20 slika u formi plakata izbor su radova polaznika likovne radionice udruge cerebralne paralize Istarske županije i kolaž autorice izložbe Martine Vojnić-Ivančević. Radili smo radove otprilike 2 mjeseca i eto, nastalo je to što je nastalo. Neki od radova su ovdje, neke nismo stigli, nismo napravili, nismo izložili jer ih je bilo previše, a prostor je mali. Imali smo plakate koje smo dobili od filmskog festivala, njihove plakate, i onda smo pod tim plakatima radili naša viđanja, kolažirajući, ljepljeći, režući i tako. Otvorenju izložbe prisustvovala je i zamjenica gradonačelnika grada Pule Ivona Močenić. Udruga cerebralne paralize Istarske županije poznata je po svojim likovnim radionicama kojima uveliko sudjeluju u unapređenju kvalitete osoba sa cerebralnom paralizom. Grad Pula je uvijek podržavao i podržavati će i dalje ovakve hvale vrijedne projekte koji imaju više struku dobrobiti za korisnike. Ovi njihovi radovi su prekrasni, to njima jako puno znači i evo, cijela izložba je prekrasna, drago mi je da se to održalo ovdje u našem amfiteatru i stvarno daje jednu lijepu poruku za grad Pulu. Izložbu se može pogledati u galeriji Amfiteatar do 31. kolovoza svakim danom od 9 do 20 sati.